Tradicionalni božićni prijem za vjernike pravoslavne vjeroispovijesti sa područja Velikokladuške općine u četvrtak 5. januara su priredili načelnik Velike Kladuše Fikret Abdić i predsjedavajući općinskog vijeća Fikret Bašić i tako nastavili sa praksom općinskog organa uprave iz ranijih godina. Prisutnima na prijemu, njihovim porodicama te svim pravoslavnim vjernicima, načelnik Abdić je čestao Božić uz želje da praznik provedu u miru, zdravlju i dobrom raspoloženju. Sa riječima dobrodošlice i uz čestitku za Božić okupljenima se obratio i predsjedavajući vijeća Bašić. Danas u organizaciji općinskog načelnika i predsjedavajućeg općinskog vijeća upriličan je prijem za naše sugrađane pravoslavne vjeroispovijesti povodom nastupajućeg pravoslavnog Božića i ovo su trenuci gdje smo mi istaknuli važnost ovog trenutka kada svi trebamo biti zajedno i raditi na prosperitetu naše općine Velika Kladuša. Osim o lakšim temama, prožetim šalama i anegdotama, na prijemu se razgovaralo i o problemima sa kojima se svi građani naše općine suočavaju u svojoj svakodnevnici. Riječi zahvale na organiziranom prijemu te čestitku svim pravoslavnim vjernicima u povodu dana Hristovog rođenja Božića uputio je jedan od gostiju, Veljko Jančić. Danas je i raspoloženo i veselo, priča se, smijemo se, sjećamo se nekih događaja i jer smo se danas i po prvi put neki od nas sreli sa načelnikom, mi smo ga vidjeli nekoliko godina. Tako evociramo neke uspomene i zajedničke akcije koje smo provodili prije 20 i 30 godina. Inače, rekao sam da smo se sastali u povodu pravoslavnog Božića. Koristim evo kratku priliku da kažem da se ovih dana vrše pripreme za proslavu tog velikog praznika. Sutra je Badnji dan i Badnje veče, tada se pripremaju pečenice, a danas žene pripremaju kolače, slatkiše i tako dalje, jer se u svakoj kući očekuje da će navratiti prijatelji, poznanici, komšije, jer je to dan kada se susrećemo, kada se družimo, kada razgovaramo i kada proslavljamo taj praznik. Isto tako koristim priliku da svim pravoslavcima koji slave Božić zaželim sretan Božić i da ga u dobrom zdravlju i veselju provedu, a isto tako da u narednoj nastupajućoj godini imaju uspjeha i rezultata u svom radu i životu. Božić je uz Uskrs jedan od najvećih pravoslavnih praznika. Obilježavanje Božića počinje na Badnji dan 6. januara. Božić je praznik cijele porodice i zato se očekuje da ona tokom prazničnih dana bude na okupu. Ljudi se pozdravljaju riječima Hristos se rodi i otpozdravljaju vaistinu se rodi. Brojne čestitke putem naše medijske kuće povodom pravoslavnog praznika Božića, pored općinskog načelnika i predsjedavajućeg vijeća, uputili su brojni privredni subjekti s područja Velike Kladuše. Čestitkama se pridružuje i kolektiv Radija Velika Kladuša.